baš ne živi u Hrvatskoj, ali živi. Ja sam Marija Starčević, edukatorica u Zoološkom vrtu grada Zagreba. Trenutno smo u paviljonu Tropska kuća, gdje danas od 11 do 15 sati obilježavamo Međunarodni dan močvarnih i odnosno svih vlažnih staništa. Zašto su močvare bitne? Evo, to ćemo danas pokušati prenijeti svim našim posjetiteljima, da je to iznimno bitno stanište. Spomenut ćemo neke vrste koje žive na takvim tipovima staništa, zašto su baš odabrale to stanište. I naravno, svi posjetitelji koji žele, koji su zainteresirani, mogu doći na naš kutak i osjetiti, na primjer, kakva je koža, odnosno ljuske kod kubanskog krokodila. To je jedna od vrsta koja voli boraviti u močvarama. Mogu vidjeti kako je krzno od jedne močvarne antilope, malo upoznat razliku između različitih vrsta ptica, odnosno njihovih jaja, neka su obojana, neka nisu. Tako da ćemo danas, evo, za sve zainteresirane imati jedan taj mali edukativni kutak da pokušamo osvijestiti koliko su močvarna, ali sva ostala staništa bitna za sve nas i za životinje i biljke koje tamo žive. Ono je malo. Dobro.